ono, prije meča drvlje, kamenje, sjekire, ovo, ono, poslije meča, dobro da nisu jedan drugo otpurali na večeru. Ono, sjedni ti, ne ti sjedni, ne on, ti si najbolji, ne ti si najbolji. Ono, vidio sam ti ženu, jako divna gospođa, ono, divna, majka ti je divna. Ono, kakvi su to razgovori, jebem ti, man. I me razumiješ? Ali jebate, ovo je borba, ljudi moji, ono, daj nek bude i poslije meča Bad Blood, ono, da vidim, se osjećam, ono, pa to se ljube, dobro da se ne zažvale, dobro da ga nije zaprosio, jebem ti, me razumiješ, ono, ne gledat tu ceremoniju, ono, dao si se od sebe, ono.